Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti Mreže TV. Predsjednik Plavog grada Ivica Lovrić osvrnuo se na konferenciji za medije na novi plan gradske uprave o uvođenju nove mjere takozvanog blokovskog parkiranja i ukazao na gradonačelnikovo oduzimanje 63 parkirna mjesta građanima u samome središtu grada. Polemika oko problema s parkingom u gradu Zagrebu se nastavlja. Oporba se osvrnula na, kako kažu, vrlo konfuzno i neadekvatno rješenje oko nedostatka parkirnih mjesta u Zagrebu. Predsjednik Plavog grada Ivica Lovrić apelira na to da gradonačelnik odustane od modela blokovskog parkiranja. Uvode se neke, ja bih rekao onako, aktivnosti koje možemo usporediti sa presipanjem iz praznoga u šuplje. Pa se gradonačelnik dosjetio kako će dodatno zakomplicirati problem parkiranja na način da uvodi takozvane blokove, gdje jedan model koji u gradu Zagrebu, kad su u pitanju parkirne zone, egzistira 20 godina i koji nije savršen, ali koji je sigurno bolji od ovoga što Tomašević trenutno uvodi. A da bi ovaj nesavršeni model koji egzistira više od 20 desetljeća se promijenio ili popravio, nužno je ono što sam malo prije govorio. Treba urediti i izgraditi prvenstveno dodatna parkirališna mjesta, bilo u garažama, bilo u dvorištima, bilo na nekim trećim mjestima. Ništa od toga nije napravljeno i sad uvoditi ovakovu blokovsku podjelu koja će dodatno otežati i zagorčati život Zagrepčanima. Ovim novim modelom blokovskog parkiranja ugrožava se kvaliteta života građana Donjeg grada. Time se i dodatno opterećuje javni gradski prijevoz koji je ionako u lošem stanju, poručuje oporba. Ona će ugroziti kvalitetu života prije svega građana Donjeg grada, oni koji su prvenstveno u prvoj parkirnoj zoni, ali će, jer primjera radi, ako vi živite na Medvešaku, imate povlaštenu parkirnu kartu za prvu zonu i recimo radite ovdje na trgu Stjepana Radića, nećete moći doći svojim automobilom jer ga više ovdje nećete moći besplatno parkirati. Ostavit ćete ga tamo, dodatno će se opteretiti javni gradski prijevoz, a taj javni gradski prijevoz je devastiran. Znači, danas je na gradskim ulicama 30% manje autobusa nego što je to potrebno i 30% tramvajskih garnitura. I naravno da ćete teško doći tim javnim gradskim prijevozom, ali ako i dođete javnim gradskim prijevozom, ostavit ćete svoje vozilo na Medvešaku i recimo ja iz Sesveta koji ću doći u grad i želim otići nešto obaviti na Kaptolu, neću naći parkirno mjesto. Lovrić je ukazao i na privilegiranje pojedinaca stranke Možemo od strane gradonačelnika Tomaševića, kojim je omogućio više od 60 besplatnih parkirnih mjesta kod gradskog poglavarstva. Da je Tomašević svojom odlukom, kad je došao na vlast, s vremenom je mijenjao, vjerojatno je mijenjao neka imena, odlučio da on može odrediti kojih je to 60 privilegiranih njegovih suradnika koji mogu besplatno parkirati 24 sata na trgu Stjepana Radića. Oporba smatra kako se gradska uprava pogubila u upravljanju gradom, a njihovi novi najavljeni projekti samo su dio predizborne kampanje za još jedan mandat Tomislava Tomaševića. 26. listopada se uvodi nova promjena u sustavu naplate parkiranja. Građani s tom odlukom, a posebno stanari prve zone, nisu upoznati niti zadovoljni. Zagreb već ovoga tjedna očekuje velika promjena u sustavu naplate parkiranja. Do sada su ulice bile podijeljene po zonama od prve do pete, a novost je da se na razini zona definiraju blokovi, njih ukupno 23. Tu smo stavili, podsjećam još u srpnju, u javno savjetovanje prijedlog blokovskog parkiranja unutar postojećih zona naplate. U javno savjetovanje je došlo čak 318 prijedloga, a većinom građana, nešto manje pravnih osoba. I bilo je tu različitih primjedbi, nekima su ti blokovi bili preveliki, nekima su bili premali, neki su htjeli da se dorade ti blokovi, da se spoje određeni blokovi, tako da evo, mogu reći da smo brojne prijedloge građana usvojili. Znači, ovaj stari prijedlog koji je bio na javnom savjetovanju, nešto smo promijenili u smislu spajanja određenih blokova, posebice znači smo spojili 2 i 2B, 3A i 3B, te 4A i 4B kako bi povećali blokove i omogućili lakše nalaženje parkinga za stanare unutar blokova. Tako da evo, ovo je rezultat tog prijedloga. Povlaštene karte koje imaju stanari prve zone vrijedit će samo u novo podijeljenim blokovima, a već u susjednom morat će kupiti novu. Skupština je donijela odluku prošli tjedan
na način da oni stanari koji nisu zapravo stanari, koji su do sada imali povlaštenu parkirnu kartu, a nisu imali prebivalište niti boravište u cijeloj ovoj zoni naplate, više neće imati mogućnost povlaštene parkirne karte. Znači, ukoliko su vlasnici nekretnine, međutim nemaju prebivalište ili boravište negdje u zoni naplate, neće više moći kupiti povlaštenu parkirnu kartu koja je nekoliko puta jeftinija od komercijalne parkirne karte. Naravno, komercijalnu parkirnu kartu mjesečnu, godišnju mogu kupiti svi. I u tom smislu takvih je recimo bilo oko 600 pojedinaca. Jednostavno logika da su vlasnici nekretnina iznajmljuju te nekretnine kao apartmane, a onda iako nemaju prebivalište, boravište u tim nekretninama, imaju pravo na povlaštenu parkirnu kartu s kojom onda mogu parkirati bilo gdje u gradu, u bilo kojoj zoni naplate, to više neće biti moguće. Čelni čovjek Metropole objasnio je kako cilj nije staviti veći teret na građane, već dati informacije u kojem bloku vrijede njihove povlaštene karte. Ako je više ne žele koristiti, podnošenjem zahtjeva će im se vratiti iznos sukladan neiskorištenom razdoblju njezine valjanosti. Oni koji su kupili povlaštenu parkirališnu kartu po cijeni za žutu zonu, a sada su prešli u crvenu, odnosno u prvu zonu, neće morati nadoplaćivati razliku sve dok im ne istekne valjanost povlaštene parkirališne karte. Što o svemu tome misle građani? Mi smo prva zona koja ne kužim kako su složili da stanari imaju tipa dva bloka, i onda ako neko normalan želi stat platiti parking, opet nemamo mjesta za stat. Onda ćemo plaćati i kao mjesečnu kartu povlaštenu i parking normalno. Ne možete šaku u nos staviti. Ako imate ulicu za 100 automobila, a jedan put se pojavi 500. Svaka rješenja su loša. Za vozače, a naročito za pješake. Najugroženiji su pješaci. Jer sad su se, da bi se riješili automobili, napravi se biciklička staza na pločniku koji je širok pola metra. Onda ratuju sa pješacima, onda dođu romobili i sva ta moderna čuda. Naprosto treba izbaciti promet što je više moguće iz centra grada i na obrubu grada napraviti neka rješenja sa velikim garažama ili parkiranjima ili naročito željeznica, ili ovaj prsten oko Zagreba, ali bitku sa automobilima nećemo dobiti. Mi smo tu u centru, primjerice, i kaže tamo na Zrinjevicu do kućnog broja tog i tog. Sad ljudi se voze autom i otkud on zna gdje je taj kućni broj. I onda nikad se parking nije naplaćivao nedjeljom, a ovdje se danas zaplaćuje, i nikad se u Zagrebu parking nije naplaćivao do 24 sata. Ja mislim da će to samo kao stvoriti. Nažalost, ali evo, koji ovo smeće okolo i sve. Sam zadovoljan, to će biti haos, jer ljudi su naučili koji idu raditi u grad da i parkiraju na određenu poziciju, a sad će to biti gužva, ne smiju ustati od te blokove, tako da ova vlast bit će show. Nismo, u principu, koga god, s kim god razgovaram, pogotovo ko u gradu rade, ajme, majko, svi viću da će biti jako, jako, jako loše. Pa dobro, ajmo biti optimistični, ajde, možda će biti okej. Okay. Ne znam, nadam se. To je sve što imam reći. Čekam u svakom slučaju. Kako će zaživjeti ova promjena u Zagrebu, ostaje nam za vidjeti, a advent i sve gužbe koje s njim dolaze možda će biti najbolji pokazatelj uspješnosti ovog projekta. Prvi Velika Gorica Biznis Forum privukao je brojne poduzetnike i stručnjake. Panel diskusija, razgovor o potencijalu kampa Hrvatskog nogometnog saveza, nove godišnje nagrade za poduzetnike, samo su neke od tema o kojima se raspravljalo. Cilj Velika Gorica Biznis Foruma je istaknuti potencijal Velike Gorice kao ključne destinacije za investicije. Velika Gorica, magnet za investicije, tema je o kojoj su eminentni poduzetnici i stručnjaci raspravljali o tome što ih je potaknulo na ulaganje baš u Veliku Goricu, kao i o mogućnosti daljnjeg razvoja. U diskusiji je također uključen i razgovor o kampu Hrvatskog nogometnog saveza koji predstavlja značajan investicijski potencijal. Ja ću podsjetiti svakako evo da je Zagrebačka županija najrazvijenija
najrazvijenija županija u Republici Hrvatskoj po mnogim gospodarskim pokazateljima, dakle pokazateljima iz FINA-e, i svakako evo nastojimo biti još više atraktivniji i privući što više investitora na područje Zagrebačke županije da ulažu i u naše poduzetničke zone. A eto, Gorica je, kao što sam rekao, jedan zaista od najboljih prostora i gradova gdje ulagači žele ulagati, gdje grade svoje proizvodne pogone, logističke centre, i vjerujem zaista da i ovakav jedan forum je dobar za razmjenu iskustava. Velika Gorica Business Forum namijenjen je investitorima te poduzetnicima kako bi mogli razmjenjivati iskustva. Drugi dio programa bio je rezerviran za povezivanje gradske uprave i oni koji su direktno povezani s poduzetništvom, a što može pomoći da se gospodarsku klimu u Velikoj Gorici podigne na još veću razinu. Ovakva jedna manifestacija je zapravo nešto što je nedostajalo Velikoj Gorici. Kada pogledate, Velika Gorica se uvijek razvijala kao grad satelit od 70. godina prošloga stoljeća grada Zagreba, i ovo upravo je najbolji mogući dokaz da Velika Gorica više nije spavaonica, da Velika Gorica apsolutno na svim segmentima, pa sada i na tome jednome jako bitnom segmentu kao što je gospodarstvo, čini značajne iskorake, da je prepoznata i da će, zahvaljujući upravo ovakvim, mi se samo nadamo da će biti što više ovakvih foruma, što više ovakvih panela i događanja u našem gradu. Konferencija je bila spoj onoga što Velika Gorica nudi i iskustva poduzetnika. Interes za ovaj događaj dovoljno govori činjenica kako su sva mjesta rasprodana, te prazno mjesto u dvorani nije postojalo. Mislim da je ovo jedan sjajan početak gdje smo mi se okupili u jako velikom broju, gdje smo odlučili da vam krenemo sa konferencijom iz razloga tog da vidimo koji je odgovor poduzetnika na našu ideju. Odgovor je sjajan, mi smo morali zatvoriti prijave i bio sam malo u frci da li će biti dovoljno stolica, jer smo si baš na knap. Dakle, jučer smo zatvorili prijave, dovoljno nas je, željeli smo s jedne strane predstaviti danas vama neke poduzetničke priče, ljudi koji su odlučili investirati u Goricu. Sam kraj programa bio je najava i godišnje gospodarske nagrade. Nagrade koja se dodijelila u 4 kategorije: poduzetnik, poduzetnica, projekt i mladi poduzetnik godine. Popovača je dobila novu dječju gradonačelnicu. Nju je izabralo 12 članova drugog saziva Popovačkog dječjeg gradskog vijeća kako bi zastupala interese i prava svih mališana. U Popovači je održana prva sjednica novog saziva Dječjeg gradskog vijeća. Događaj je to od iznimne važnosti za uključivanje u akciju Gradovi i općine prijatelji djece, a koje se pristupilo prije nekoliko godina. Mi kao odrasli političari jasno radimo sve da bi naša Popovača i naša lokalna samouprava bila što kvalitetnija i bolja, jasno uz sve svoje trud, mogućnosti koje imamo na raspolaganju. Želimo da prije svega osiguramo vama kvalitetan i udoban život ovdje u gradu Popovače, da imate dobre uvjete u svojim školama, da imate dosta društvenog sadržaja ovdje u gradu Popovača, da imate sve ono što je potrebno da jedna sredina, jedan mali gradić ide naprijed. Dječje gradsko vijeće Popovače broj 12 članova, po 6 iz svake popovačke osnovne škole. Na konstituirajućoj sjednici vijeća njegovi članovi, nakon međusobnog upoznavanja, tajnim suglasanjem izabrali dječju gradonačelnicu i njezinog zamjenika. Dječjom gradonačelnicom imenovana je Amalija Kujundžić, učenica 6. B razreda osnovne škole Popovača, dok je za njezina zamjenika izabran Andreas Maranić, učenik 6. C razreda osnovne škole Zorke Sever. Odlična sam učenica, volim školu, volim se družiti s prijateljima u školi, volim životinje, volim crtat, čitat, razne vrste knjiga, volim sport, volim se igrati vani, volim otkrivati nove stvari, volim slušati muziku. Ja ću se zalagati za dječji glas, za to što oni žele, za svu djecu, za djecu s različitim ocjenama, bojama kože, kose, to nije bitno, svi smo mi isti. Ja mislim da bi ja bila dobra u ovom poslu, zato što sam već sam javno nastupala, nije me strah i veselim se novim iskustvima. Treniram kickboxing, odličan sam učenik i volim svoje prijatelje. Ja tražim da se u Popovači napravi teretana kako bi svi ti silni sportaši mogli dobiti bolju kondiciju, snagu i sve veće uspjehe.
Na području Popovače je oko 1000 djece, od čega ih je oko 850 osnovnoškolske dobi. Gradonačelnik je stoga poručio dječjim vijećnicima da su od sada i oni su kreatori života djece u gradu, te da imaju puno pravo predlagati sve aktivnosti koje se tiču djece. Prvu zadaću vijećnici su ozbiljno shvatili, te su zatražili više sportskih aktivnosti, uređenje kina, organizaciju većeg broja kazališnih predstava i koncerata, ali i shopping centar. Bjelovarsko područje poznato je po brojnim pčelarima, koji proizvode izuzetno kvalitetan med. Neki od njih bave se i vađanjem perge, jednog od najkvalitetnijih i najljekovitijih i najskupljih pčelinjih proizvoda. Brojne šume i livade kojima obiluje bjelovarsko područje izuzetno su pogodne za bavljenje pčelarstvom. Stoga ni ne čudi što upravo na tom području djeluje velik broj pčelara, koji, zahvaljujući brojnim pčelinjim društvima, na tržište plasiraju vrhunski med. Neki od njih bave se i vađanjem perge, inače jednom od najkvalitetnijih pčelinjih proizvoda. Ukratko, visoko vrijedna namirnica, bez perge nema proizvodnje matične mlijeće. Znači, perga je nešto u košnici što je malo prije nastalo matične mlijeće i pčele moraju jesti pergu da bi, dakle, pomoću svojih žlijezda mogle izlučivati matičnu mlijeć. Matična mlijeć služi za ishranu legla, za uzgoj matica i, dakle, tu bez toga života nema. Perga inače sadrži oko 200 spojeva nastalih trotjednom fermentacijom, dodao je Petreković. Kada pčele donesu pelud na nožicama, one tu pelud sažvaču, ugrade, dakle, svoje enzime iz svojih žlijezda i to preliju medom. I pod utjecajem tih njihovih enzima i meda dolazi do takozvane fermentacije. Prilikom fermentacije razvije se 200 dobrih korisnih spojeva koji trebaju našem organizmu, dakle, to su bakterije i gljivice, i između ostaloga tu se stvori nekim čudom i načinom rutin. A rutin je stvar koja jača stjenke krvnih žila, dakle tvar koju kad naše krvne žile dobiju na određen način se armiraju. I recimo koncentracija rutina u 100 grama perge je 13 miligrama, što je farmakološki gledano ako uzimate 2 grama perge, srazmjerno puno u odnosu kada u tableti uzmete tabletu za nešto i ona treba djelovati. Cijena perge je zanemariva u odnosu na dobrobiti. Na njoj pčelari mogu zaraditi, no na medu baš i ne toliko kao prijašnjih godina. Troškovi su svake godine sve veći. Bez prihrane nema pčelarenja, osobito kad naiđu ove suše. Imao sam u 7. mjesecu problem koji mi se nikad do sad nije desio. Znači, imam dva nastavka meda na pčelinjoj zajednici i ta pčelinja zajednica počinje jednostavno slabiti gubice. Opada leglo, peludi vidim da ima, znači svega ima, ja brže skidam med dolje. I što? U vreću i šećerni sirup. Ne? I šećernim sirupom sam uspio dignut 50% pčelinjaka koji je bio pred izumiranjem. Ne? A zapravo poanta je u sljedećem bila. Naiđe sušno razdoblje. Pčele nemaju unosa hrane i matica prestane nositi. I vi morate na umjetan način pčeli osigurati u takovim vremenima nekakvu umjetnu prihranu. A to je jedino šećer i med, odnosno šećer i voda, jer med ne smijemo vraćati u košnicu. Ne možete vi sad med izvrcati, pa onaj preizvrcani vratiti. To se zapravo ne radi, to se ne smije raditi zbog prenošenja nekih bolesti pčelinjeg legla i tako dalje, jer može biti tu nekakvih bakterija koje čovjeku ne škode, ali se odmah aktiviraju kada dođu u dodir sa leglom. I tu mora biti šećerna otopina koja zapravo vraća pčelinu zajednicu u život. A kakva je kvaliteta meda? Saznaće se uskoro na prvom nacionalnom ocjenjivanju kvalitete meda Bjelovar 2024. Slijedi pregled kratkih vijesti. Zaposlenici osnovne škole Savski Gaj uputili su službeni dopis nadležnim institucijama u želji što žurnijeg povratka učenika u školske klupe te zbrinjavanja dječaka problematičnog ponašanja. U dopisu navode kako su učinili sve što su mogli u skladu s raspoloživim ovlastima kako bi se ova situacija što ranije riješila. Zaposlenici ističu kako im je u cilju da se učenici što prije vrate praćenju nastave u školu te ističu kako daju punu podršku ravnatelju. Dopis je upućen na adrese Agencije za odgoj i obrazovanje, Gradski ured za obrazovanje, Ministarstvo znanosti i obrazovanja te Zavod za socijalni rad s molbom da se poduzmu konkretni koraci za rješavanje ove nemile situacije.
Iz Sisačko-moslavačke županije priopćili su kako su srednjoškolci iz gotovo cijele županije, ali i središnjeg dijela Hrvatske, uselili prije nekoliko dana u županijski učenički dom u Sisku nakon obnove objekta kojeg je provela Sisačko-moslavačka županija. Podsjetimo, županija je obnovila nekadašnju zgradu strukovne škole Sisak i prenamijenila je za potrebe učeničkog doma, čime učenici dobivaju prijeko potreban smještaj. Učenički dom Sisak je nakon provedenog javnog natječaja u potpunosti popunjen. U njemu je svoje mjesto našlo 52 učenika, 3 su odgajatelja, noćni pazitelji te ostalo tehničko osoblje. Učenici su smješteni u moderno opremljenim sobama, a na raspolaganju im je teretana, praonica rublja, blagovaonica, a slobodno vrijeme mogu provoditi i u dnevnom boravku. Policijski službenici Policijske uprave Bjelovarsko-Bilogorske proveli su pojačani nadzor korištenja parkirališnih mjesta rezerviranih za osobe s invaliditetom, te prekršaje zlouporabe znaka pristupačnosti. Kontrolirano je 26 lokacija i u nadzoru je utvrđeno ukupno 7 prekršaja, od čega 6 prekršaja parkiranja na mjestima koja su predviđena za parkiranje vozila osoba s invaliditetom i 1 prekršaj ustupanja znaka pristupačnosti drugoj osobi. Počiniteljima prekršaja izdana su 3 upozorenja, 3 izvješća o počinjenom prekršaju i naplaćena je 1 novčana kazna. Komunalni servisi Kutina proveli su reviziju grobnog očevidnika i uveli aplikaciju e-groblja. Cilj je poboljšati kvalitetu usluge i omogućiti građanima brži i jednostavniji pristup grobnim mjestima. Revizija je obuhvatila obnovu podataka o vlasnicima grobnih mjesta, snimanje svih groblja iz zraka uz pomoć geolokacijskih tehnologija te izradu novih ažuriranih grobnih očevidnika. Kako ističe direktor kutinskih komunalnih servisa Krešimir Lenić, cilj je omogućiti građanima pristup svim relevantnim podacima s bilo kojeg uređaja, mobitela ili računala. Aplikacija omogućuje pregled točne lokacije grobnog mjesta uz jednostavnu pretragu i mogućnost prijave eventualnih nedostataka. Aplikacija je dostupna putem mrežne stranice komunalnih servisa Kutina. Stigli smo do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i želim vam ugodan ostatak večeri.